Šesta glava. O liliputskim žiteljima, o njihovoj učenosti, zakonima i običajima, te o načinu kako oni odgajaju djecu. Piščev način života u toj zemlji. Kako je obranio čast jedne odlične dame. Premda kanim da opis te carevine ostavim za posebno djelo, ipak volim da udovoljim međutim radoznalom u čitatelju sa nekoliko glavnih pojmova. Kako je u rođenicima obična visina nešto manja od 6 palaca, isto je tako točan razmjer svim drugim životinjama, pa i biljkama i drveću. Naprimjer, najveći su konji i volovi visoki između 4 i 5 palaca, ovce poldrug palca po prilici, guske su im nekako kao vrabac i tako redom dalje do najsitnijega, što ja svojim očima gotovo i nisam razabirao. Ali priroda je udesila liliputancima oči da im sve stvari budu zgodne za vid. Oni vide vrlo jasno, ali ne vide na veliku daljinu. Da pokažem kako im je oštar vid za predmete koji su im blizu, uživao sam gledajući kako kuhar čupa ševu koja nije tolika kolika je obična muha i kako mlada djevojka udjeva nevidljivu svilu u nevidljivu iglu. Najviše im je drveće visoko kojih 7 stopa, mislim neko je od onih drveta u velikom kraljevskom parku kojima sam upravo stisnutom šakom mogao da dosegnem do vrška. Druge su rasline u tom istom razmjeru, ali to prepuštam čitateljevoj mašti. Sada ću tek malo da spomenem o njihovim znanostima koje su za mnogih pokoljenja cvale u njih u svim granama. No njihov način pisanja vrlo je neobičan jer ne pišu ni s lijeve strane na desnu kao Europljani, ni s desne na lijevu kao Arapi. Ni od ozgor dolje kao Kitajci, ni ozdo gore kao Kaskagijanci, nego poprijeko, iz jednog ugla papira u drugi ugao kao gospođe u Engleskoj. Mrtvace pokapaju na glavce, jer misle da će za 11.000 mjeseci svi opet uskrsnuti. Za to će se vrijeme zemlja koju oni drže plosnetom preokrenuti, tako da će oni kad uskrsnu stajati već na nogama. Učenjaci njihovi priznaju da je taj običaj nesklapan, ali se i dalje radi tako da se ugodi svjetini. Ima u toj carevini nekih vrlo čudnih zakona i običaja. Pa da nisu upravo oprečni zakonima i običajima u mojoj vlastitoj dragoj domovini, snašla bi me napast da im što god kažem za opravdanje. Samo bi se trebalo željeti da se i vrše. Prvo što ću spomenuti tiče se prijavitelja. Sva zločinstva protiv države kažnjavaju se ovdje nadasve strogo, ali ako okrivljenik u istrazi jasno dokaže svoju nedužnost, tužitelj se odmah kažnjava sramotnom smrću, a nedužni se, povrh i metka i zemlje, odštećuje još i četverostruko za gubitak vremena, za opasnost u koju je zapao, za nevoljni zatvor i za sve troškove u koje se dao za svoju obranu. Ili, ako ne bi bio dovoljan posjet tužiteljev, naknađuje obilno kruna. Car mu daje i neki javni znak svoje milosti i nedužno se njegova proglašava po svem gradu. Prijevaru smatraju oni za veće zločinstvo nego krađu i zato im je rijetko da prijevaru ne bi kaznili smrću, jer vele da paska i opreznost uza sasvim običan razum mogu čovjekovo dobro očuvati od lupeža, ali poštenju nema obrane od veće lukavštine, pa kako mora da bude neprestana prometa, kupovanja i prodavanja i davanja na vjeru, gdje se dopušta i trpi prijevara ili nema zakona da ju kazni, pošteni trgovac svakda propada, a lupež se koristi. Sjećam se, zauzeo sam se jednom u kralja za nekoga krivca koji je svojega gospodara oštetio za veliku svotu novaca, dobivenu po njegovu nalogu, te utekao s novcima. Da stvar ublažim, reći ću caru da je to samo povreda povjerenja, ali caru se činilo strahovitim što bih ja branio zlodjelo koje je do krajnosti zagrdjelo i zaista nisam gotovo ništa znao uzvratiti nego jedino onaj obični odgovor, druga zemlja, druga navada, jer sam se, priznajem, ljuto zastidio. Nagradu i kaznu smatramo doduše i uzimamo kao dva stožera na kojima se kreće svaka vladavina, ali ja nisam nikad vidio da to načelo izvršuje ikoji narod osim liliputanaca. Tko god ovdje može dobaviti dovoljan dokaz da je 73 mjeseca strogo održavao zakone svoje domovine, ima pravo na neke povlastice prema staležu i životnim prilikama s razmjernom svotom novaca i zaklade koja je određena za tu svrhu. On dobiva i naslov snilpal, to jest zakonski, i taj mu se naslov dodaje imenu, ali ne ostaje njegovu potomstvu.
Tim se ljudima učinilo silnim nedostatkom našeg državnog života kad sam im rekao da se naši zakoni podržavaju jedino kaznama, a o nagradi nema ni spomena. Zato se u njihovim sudnicama lik pravde prikazuje sa 6 očiju, 2 sprijeda, 2 straga i sa svake strane po jedno, da se označi opreznost s otvorenom kesom zlata u desnici i s mačem u koricama u ljevici, za znak kako je voljnija nagraditi nego kazniti. U odabiranju ljudi za sve službe paze više na čestito vladanje nego na velike sposobnosti, jer kad čovječanstvu treba vlade, sude oni da je obična mjera ljudskoga razuma podesna za bilo koje mjesto, a providnost nije nipošto naumila da rukovanje javnih poslova učini nekom tajnom, koju može da razumije jedino nekoliko ljudi visoka uma, kakvi se rijetko i trojica rađaju u stoljeću, nego oni sude da su istinitost, pravednost, umjerenost i što je nalik svakomu čovjeku u vlasti, izvršavanje tih vrlina, pa još iskustvo i dobra namjera osposobljavaju svakoga za službu domovini, osim gdje treba nauke. Oni misle da se nedostatak moralnih vrlina ne može nipošto naknaditi višim umnim sposobnostima, pa se službe ne mogu nikad predavati u tako opasne ruke kao što su u ovako osposobljenih osoba. Griješke barem što se čine od neznanja, s poštenom voljom, nikad nemaju onakvih kobnih posljedica za javno dobro kao što smicalice čovjeka kojega su sklonosti navele da bude nevaljalac i koji ima velikih sposobnosti da udešava, umnožava i brani svoje nevaljalštine. Isto tako, nevjera u Božju providnost čini čovjeka nesposobnim da obnaša ikakvu javnu službu, jer kad kraljevi proglašavaju sebe za zastupnike providnosti, misle li liputanci da ništa ne može biti besmislenije, nego da vladar uzima u službu ljude što ne priznaju onu vlast pod kojom on radi. Pripovjedajući o tim i o daljim zakonima, želim kazati da mislim samo na osnovne uredbe, a ne mislim na one nada se sramotne nevaljalštine u koje je po izrođenoj prirodi ljudskoj zapao taj narod. Jer što se tiče one odurne navade da igranjem na užetu stječu visoke službe ili skakanjem preko batina i puzanjem ispod njih znakove milosti i odlike, neka čitatelj zna da je to prvi uveo djed današnjeg cara, a do današnjega je vrhunca uznapredovalo uz postepeni porast stranaka i strančarstva. Nezahvalnost je kod njih teško zločinstvo, kao što čitamo da je bilo i u nekim drugim zemljama, jer oni umuju ovako. Tko god svojemu dobrotvoru uzvraća zlom, mora da bude opći neprijatelj drugim ljudima, od kojih nije primio dobra, i zato takav čovjek nije prikladan i ne treba da živi. Njihovi pojmovi o roditeljskim i dječjim dužnostima vrlo se razlikuju od naših. Kako se združenje muškaraca i žene osniva na velikom prirodnom zakonu da bi se množio i nastavljao rod, tvrde li liputanci da muškarce i žene združuje poput drugih životinja požuda i da njihova nježnost spram djece potječe iz toga istoga prirodnoga načela. Zato oni ne priznaju da bi dijete dugovalo ocu ikakvu zahvalnost što ga je stvorio, niti materi što ga je rodila na svijet, jer to i nije samo po sebi nikakvo dobročinstvo kad se uoče nevolja ljudskoga života, a dobročinstvo nisu ni smišljali roditelji, nego su im u tim ljubavnim sastancima drugačije bile zabavljene misli. Ovako i nalik rasuđuju oni i misle da su roditelji posljednji od sviju kojima se ima povjeriti odgoj njihove vlastite djece. Zato imaju u svakom gradu javna odgajališta, kamo svi roditelji osim kolibara i težaka moraju slati djecu i mušku i žensku, da se othranjuju kad im bude 20 mjeseci, jer u toj dobi misli se da imaju nešto zametaka za učenje. Tih škola ima nekoliko vrsta prema različitim staležima i za oba roda. Imaju neke učitelje vrlo vješte da pripravljaju djecu za onakve prilike u životu kakve dolikuju stupnju njihovih roditelja, vlastitim njihovim sposobnostima pa i sklonostima. Najprije ću kazati nešto o muškim odgojilištima, a onda ću o ženskim. Odgojilišta za muškiće, plemenita ili odlična roda imaju znatne i učene profesore i po nekoliko njihovih zamjenika. Odjeća i hrana je dječja priprosta i jednostavna. Odgajaju se u načelima poštenja, pravde, hrabrosti, čednosti, blagosti, religije i ljubavi domovinske. Vazda su zaposleni kakvim radom osim kad jedu i spavaju, što vrlo kratko traje, i za ona 2 sata za odmor koji se sastoji od tjelesnih vježba.
Do četvrte ih godine oblače muškarci, a onda moraju da se oblače sami, ma iz kakva visoka staleža bili. Ženske službenice, koje su po dobi kao naše od 50 godina, vrše samo najprostiju službu. Oni ne smiju ni da govore sa slugama, nego odlaze zajedno u manjem ili u većem broju i zabavljaju se, a uvijek pod paskom kojega profesora ili kojega od njegovih zamjenika. Time se uklanjaju onim ranim, lošim dojmovima, budalaštine i opačine kojima su izvrgnuta naša djeca. Roditelji ih smiju viđati samo dva put u godini. Posjet smije trajati samo jedan sat. Dopušta im se da poljube dijete pri rastanku, ali u takvim je zgodama svagda nazočan profesor i on ne dozvoljava da šapću ili da se služe nježnim riječima ili da donose ikakve darove, igračke, slatkiše ili nalik. Carevi činovnici naplaćuju od svake porodice plaću za odgoj i uzdržavanje dječje, ako ne bude plaćeno kad treba. Odgojilište za djecu običnog svijeta, veletržaca, trgovaca i zanatnika uređena su razmjerno na isti način. Samo se oni koji će u poslovni život daju od 11. godine u nauk, a djeca odličnih ljudi nastavljaju da uče sve do 15. godine, što odgovara našoj 21. godini, ali posljednjih se 3 godina postepeno popušta konfinacija. U ženskim se odgajalištima otmjene djevojčice odgajaju isto kao i muškarci, samo ih oblači čestita ženska služinčad, ali svagda u nazočnosti kojega profesora ili zamjenika, dokle god ne mogu da se oblače same, to jest kad im bude 5 godina. Ako se pak opazi da bi se te dvorkinje ikad usudile da zabavljaju djevojčice grozovitim ili glupim pričama ili običnim budalaštinama kojima se kod nas bave sobarice, javno ih 3 puta prošibaju kroz grad, zatvaraju ih na godinu dana i na sav ih život protjeruju u najzabitniji kraj zemlje. Zato se ovdje mlade dame isto tako kao i muški stide da budu strašljive i glupe i preziru svaku gizdu, osim pristojnosti i čistoće. I nisam opazio da se zbog različita roda ikako različito odgajaju. Jedino ženski radovi nisu nikako toliko naporni, a o domaćem im se životu daju neke upute i manje se znanje iziskuje od njih. Jer njima je načelo da u otmjena svijeta žena treba da bude razumna i ugodna družica, jer ne može ona uvijek biti mlada. Kad djevojkama bude 12 godina, a to je kod njih doba za udaju, roditelji ih ili skrbnici vode kući, te silnu hvalu iskazuju profesorima, rijetko bez suza djevojčinih i drugarica njenih. U ženskim odgojilištima niže vrste poučavaju se djeca u svakojakim poslovima koji su prikladni za njihov rod i različite im staleže. One koje se daju u nauk otpuštaju se sa 7 godina, druge se zadržavaju do 11. godine. Slabije obitelji kojima su djeca u tim odgojilištima moraju osim što niže godišnje plaće uručivati upravitelju odgojilišta jedan dio mjesečne zarade, da to bude djetetu miraz, i zato zakon ograničava svim roditeljima troškove. Liliputanci misle da ništa ne može biti nepravednije nego kad ljudi služe svoje požudi te rađaju na svijet djecu, a općinstvu prepuštaju teret da ih izdržava. Što se tiče odličnih ljudi, oni jamče da će za svako dijete odrediti neku svotu prema svojemu staležu, a tim glavnicama upravljaju uvijek nadasve štedljivo i pravedno. Težaci i nadničari drže djecu kod kuće, jer njima je jedini posao da oru i obrađuju zemlju i zato je njihov odgoj od slabe važnosti za javnost, ali starci i bolesnici njihovi opskrbljuju se u bolnicama jer prosjačenje je posao koji se ne zna u carevini. A ovdje ću možda zabaviti radoznalog čitatelja ako ga nešto obavijestimo o svojoj služinčadi i o svojem načinu života u toj zemlji za boravka od 9 mjeseci i 13 dana. Kako sam vješt zanatskim poslovima, a i prisilila me nevolja, izradio sam od najvećega drveća u Kraljevskom parku prilično zgodan stol i stolicu. 200 švelja zaposlilo da mi sašiju košulju i prteninu za postelju i stol, sve od najjače i najdeblje vrste što se mogla nabaviti, a ipak su morale nekoliko puta presaviti platno jer je i najdeblje bilo prilično tanje od batista. Platno im je obično široko 3 palca, a truba ima 3 stope. Švelje su mi uzele mjeru dok sam ležao na zemlji. Jedna mi stala na vrat, druga nasred noge, te uhvatile jako uže za oba kraja i nategle ga, a treća mjeri užetu duljinu mjerom dugom 1 palac.
Onda mi izmjerile desni palac i ništa im više nije trebalo, jer po računu da je 2 puta oko palca, što i 1 put oko ručnoga zgloba, a isto tako oko vrata i oko struka, te onda po mojoj staroj košulji koju sam za obrazac razastro pred njih na zemlju, opremile me one sasvim. Na isti se način zaposlilo 300 krojača da mi sašiju odjeću, ali ti su drugačije izmajstorisali da mi uzmu mjeru. Ja kleknuo, a oni uspjeli ljestve od zemlje do mojega vrata. Po tim ljestvama popeo se jedan i spustio olovnicu od moje ogrlice do tla, što je upravo odgovaralo duljini mojega kaputa. Ali struk i ruke izmjerio sam ja sam. Kad mi je bila sašivena odjeća, a to se uradilo u mojoj kući jer ni u najveću kuću ne bi stala moja odjeća, nalikovala je na one krpare što ih prave u engleskoj gospođe, samo je moja odjeća bila sva od jedne boje. Imao sam 300 kuhara koji su mi priređivali hranu u zgodnim kućercima sagrađenima oko moje kuće. U tima su živjeli oni i njihove obitelji i svaki mi je priređivao po 2 jela. Uzimao sam u ruku po 20 slugu i metao ih na stol. Još ih je 100 čekala dolje na zemlji. Neki sa zdjelama mesa, neki s bačvama vina i drugih pića privezanima za pleća, a sve su to oni gore, kako bih ja poželio, na vrlo domišljat način izvlačili nekom užadi, kao što mi u Europi izvlačimo i studenca kabao. Jednoga dana njegovo carsko veličanstvo, kako je bilo izvješteno o mojem načinu života, poželjelo da bi on i njegova kraljevska supruga s mladim prinčevima i princezama kraljevske krvi bili sretni, izvolio je tako to okrstiti, da objeduju sa mnom. Došli oni, a ja ih na paradnim stolicama smjestio na stolu upravo sučelice sebi, s gardom njihovom oko njih. Flimnap, vrhovni rizničar, bio je sa svojom bijelom palicom također tu, i opazio sam da me često pogledao kisela lica, ali sam se ja pričinjao da to ne primjećujem, te sam jeo više nego obično u čast svojoj dragoj domovini, a i da zadivim dvor. Imam osobitih razloga zašto mislim da je taj posjet njegova veličanstva pribavio Flimnapu priliku da mi u svoga gospodara iskaže rđavu uslugu. Taj mi je ministar bio uvijek tajni neprijatelj, premda me javno milovao više nego što je bio običaj mrzovoljastoj naravi njegovoj. Prikazao je caru loše stanje njegove riznice, da je morao uz velike kamate posuditi novaca, da državni bonovi neće kolati niže od 9% ispod pariteta, da sam ja stajao njegovo veličanstvo više od 500 000 spruga, najkrupniji njihov zlatni novac, debeo po prilici kao šljoka. Sve u sve, da bi za cara bilo probitačno kad bi ulučio prvu zgodnu priliku te me otpustio. Moram ovdje da obranim dobar glas jedne odlične dame, koja je nekriva trpjela zbog mene. Rizničar smislio da bude ljubomoran na svoju ženu po pakosti nekih gadnih jezičina koje su ga izvijestile da je gospođa planula silnom ljubavlju za mene, a po dvoru je kolala neko vrijeme brbljarija da je ona jednom došla sama u moj stan. Svečano izjavljujem da je to najbezočnija laž, bez ikakva temelja. Gospođa je jedino izvoljela da me časti nedužnim dokazima iskrenosti i prijateljstva. Priznajem, dolazila je često u moju kuću, ali svakda javno i nikad nije dolazila bez 3 osobe još u kočiji. Obično sa sestrom, kćerkom i kojom osobitom znanicom. Ali to je bio običaj i mnogim drugim dvorskim damama. I ja se još pozivam na sve redom sluge svoje, jesu li ikada pred mojim vratima vidjeli kočiju, a nisu znali koje su osobe u njoj. U tim zgodama, kad mi sluga javi, običavao sam izići odmah na vrata, uljudno pozdraviti, vrlo brižljivo dići u rukama kočiju i 2 konja, jer ako je bilo 6 konja, postiljon bi svaki put ispregao 4, i postaviti ih na stol na kojem sam udesio pomičan okvir, 5 palaca visok, da spriječim nezgode, i često su mi na stolu bivale u isti mah 4 kočije i konji s mnogim društvom, a ja sjedim na stolici i saginjem lice k njima, pa dok sam zabavljen s jednim društvom, kočijaši lijepo vozikaju druge po mojem stolu. Proveo sam mnogo popodne vrlo ugodno u tim razgovorima, no ja izazivam rizničara ili 2 njegova doušnika, nazvaću ih imenom, pa neka se time koriste.
ciju strila i drunla. Neka dokažu da je itko dolazio inkognito k meni, osim tajnika Reldresala, koji je bio poslan po izričitom nalogu njegova carskoga veličanstva, kako sam prije pripovijedio. Ne bih toliko zastajao na toj pojedinosti, da to nije stvar koja se toliko tiče dobroga glasa odlične dame, da i ne govorim o svome vlastitom dobrom glasu. Ako jesam tad bio u časti nadraka, rizničar nije, jer sav svijet zna da je on samo glumlum, što je za jedan stupanj niža titula, kao što je markiška za vojvodskom u Engleskoj, ali priznajem da me nadvisivao po položaju. Zbog tih lažnih obavijesti za koje sam kasnije doznao po nekoj zgodi što nije podesna da bude spomenuta, rizničar se neko vrijeme zlovoljio na ženu, a na mene još gore. Naposljetku mu se doduše razbila sumnja i on se opet pomirio sa ženom, ali ja sam izgubio sve povjerenje njegovo, a razabrao sam da dobrano nestaje mojega utjecaja i na samoga cara, kojim je zaista odviše vladao taj ljubimac.